DPS će samostalno na izbore, ostale partije odluku će donijeti u narednih 20 dana nakon konsultacija na nivou glavnih odbora. Crna Gora sama riješila političku krizu dogovorom o vladi izbornog povjerenja, kazao predsjednik Skupštine Pajović na sjednici parlamentarne skupštine OEBS-a u Gruziji, pozvao OEBS da prati oktobarske izbore. Islamski vjernici slave Ramazanski bajram, nakon mjeseca posta porodična i prijateljska okupljanja. U dnevniku priča o tome koliko su i kako integrisani Romi u crnogorsko društvo i dalje najveći problem nezaposlenosti. Dobroveče, gledate Dnevnik Televizije Crne Gore. Predsjednik Skupštine Darko Pajović uputio je zvaničan poziv OEBS-u da nadgleda izbore u oktobru. Pajović, koji je učestvovao na sjednici parlamentarne Skupštine OEBS-a u Gruziji, ukazao je da je tema ovogodišnjeg zasjedanja izgradnja povjerenja kroz dijalog upravo u fokusu političkih dešavanja u Crnoj Gori. On je saopštio i da je naša zemlja sama riješila političku krizu dogovorom o vladi izbornog povjerenja. Tamo je Biljana Stanković. Na portalu rtcg.me slijede akcent i ostanite uz naš program. Hvala na pažnji i povjerenju.